samo čujem neke zvukove. Ponoći 34 i nalazimo se u šumi. Sve od kako sam bio mali, bojao sam se horror filmova, horror igrica, nikad ih nisam volio igrat. Odlučio sam pola jedan u noći za igrat horror igricu. Trenutno se ne mogu sjetiti kako se zove, to je laptop, imamo miš, imamo slušalice. Ako vam se ovakav kontent bude sviđao, naravno snimat ćemo još stvari. Ali užasno me strah, zato što se nalazimo blizu spomen područja Drugog svjetskog rata, gdje su masovne grobnice. Idemo se vratiti na početak. Ovo je put kojim sam putovao. Ovo je strašno. Idemo pobijediti strah. Su kak mi srce lupa. Mama! Doslovno mislim da će mi srce stati. Ljudi moji, znači, morate mi vjerovati, ja ne mogu dalje. Lik je tu prošao, sad su zatvorena vrata. Crklo mi je jebeno svjetlo. Usro sam se. Isuse, nikad više ovo neću raditi. Sve ni ne sašate koliko treba hrabrosti za ovo. Nemoj se ljuljat. Tresem se, doslovno se tresem. Ne. Pauza. Smiješno, jel da? Smiješno, vidio bi vas. Šta je to? To je to, idem kući, ne mogu više. Halo? Neko tu? Stisni subscribe za više ovakvih videa.